Dragi naši prijatelji i dragi ukućeni vjere, vas sve srdačno pozdravljam i danas na ovom YouTube kanalu Istraživača Biblije. E, drago nam je da ste evo, se uključili i da pratite zajedno sa nama, vjerujem redovito, e, ovo proučavanje otkrivenja koje je zaista e, više nego uzbudljivo, možemo to zaista reći. Mi smo trenutno e, na 14. poglavlju, Znači počeli smo sa šestim redkom. I dakle samo kratko da pojasnim, znači, taj dio otkrivenja 14,, četrnaest, reci šest pa do kraja toga poglavlja, znači govore o žetvi, govore upravo o našem vremenu. I naravno o vrhuncu koji slijedi, mi vjerujemo u vrlo bliskoj budućnosti. No, naravno, do toga ćemo doći kad se budemo približavali kraju proučavanja ovog poglavlja. Dakle, bit će govora o uništenju Babilona i kako i na koji način će se to dakle dogoditi. I vas pozivam da ako to još niste učinili, dakle uzmite vaše Biblije slobodno, otvorite ih na otkrivenju 14. Čitamo zajedno šesti i sedmi redak. Znači, otkrivenje 14, reci 6 i 7. Gdje stoji? I ugledah jednog drugog anđela, gdje posred neba leti svječnim evanđeljem da ga propovjeda onima koji žive na zemlji i svakome narodu i plemenu i jeziku i puku. I dalje čitamo sedmi redak. Govoreći jakim glasom, bojte se Boga i dajte mu slavu, jer došao je trenutak njegova suda i poklonite se njemu koji je načinio nebo i zemlju i more i izvore voda. Dakle, vidite, mi smo zadnji puta objasnili koga taj anđeo predstavlja, što znači to da leti posred neba, što je to vječno evanđelje koje ga propovjeda, i sad smo došli dakle, u sedmom redku do ovog e, vrlo interesantnog izraza. Kaže, govoreći jakim glasom. Ne piše govoreći glasom, nego jakim. To mora da ima nekakvo značenje. Jel? I doista povijest potvrđuje o čemu se radi. Povijest je to pokazala. Naime, poruka o žetvi je emitirana naširoko i nadaleko sa jasnoćom i distribucijom bez premca u bilo kojoj prijašnjoj reformaciji. Poruka žetve, iako ona e, sadrži naravno mnogo toga više i e, ipak se temelji na toj najosnovnijoj doktrini, a to je bojte se Boga, kao što znači ovdje smo čitali, bojte se Boga i dajte mu slavu, kaže da je on načinio. drugim riječima, ne klanjaj se stvorenome, nego stvoritelju. Nijedan drugi pristup neće nam omogućiti da pronađemo istinu ili da shvatimo istinu. Znači ne da se poklonimo nebu, nebo bi označavalo taj duhovni aspekt društva, vjerski svijet, da se ne poklonimo zemlji, to bi bilo društvo, ljudsko organizirano društvo, znači ne se tome klanjati, onda more, to se odnosi na mase nemirne mase koje traže slobodu drugim riječima nemojte biti uvučeni ili uključeni u neki određeni politički ili društveni pokret bez obzira koliko pravednim se on činio znači ne se tome klanjati i kaže izvore voda to su prihvaćeni izvori istine danas jel dakle ortodoksna fundamentalna nominalna crkva i slične denominacije e, mi ćemo se s tim kasnije susresti sa tim izrazima znači e, nebo zemlja more i izvori voda ti da ih nazovemo slobodno e, sistemi mogu e, biti simboli dijelova ovog sadašnjeg svijeta koje je, naravno Gospodin Bog sve moguće dopustio na neko vrijeme do vremena uspostave njegovog kraljevstva. Ali evo, nažalost, ljudi su se dakle klanjali tim sistemima, znači tome što je stvoreno, umjesto onome koji ih je dopustio. Ja? A, ali dakle, evo, poanta je: znači, bojte se ili obožavajte onoga koji je sve stvorio ali prestanite obožavati ili štovati ili bojati se onoga što je stvoreno. Jel? E sad, zašto, iz kog razloga, ovdje se jasno kaže, veli bojite se Boga i dajte mu slabog, zašto? Kaže, jer došao je trenutak njegovog suda, ili neki prevodi kažu čas, to je isto, trenutak ili čas. Znači, precizirano je, braćo i sestre i prijatelji, da je razlog ponovnog prilagođavanja fokusa štovanja. To što je došao trenutak ili čas njegovog suda. Sada je razdoblje žetve i svi koji obožavaju stvoreno umjesto stvoritelja neće proći na tom sudu. Zanimljivo je primijetiti da je to čas ili trenutak suda, a ne dan. Zanimljivo. To je naravno početak tisuću godišnjeg dana suda, ali fokus ovdje nije na cijelom milenijskom dobu, na cijelom tom dakle, danu suda, već samo na njegovom početku, žetvi. I ovaj prvi da kažemo, čas suda, bavi se sa vaganjem i uništenjem svih poganskih religija, uključujući lažno kršćanstvo, nominalno kršćanstvo, prije nego što počne pojedinačni sud za svijet. I mi znamo iz Biblije u prvoj Petrovoj 4. Reci 17. do 19. jasno piše da suđenje počinje od Božje kuće, prave i nominalne. Jel? E, naglasak je u stvari na prosuđivanju zavjetovane duhovne klase. Presuda pravoj crkvi biti će povoljna, dok će presuda Babilonu biti nepovoljna. To znamo iz Svetog pisma. E, iako prava biblijska kronologija pokazuje da je od pada oca Adama u grijeh u Edenu do 1874. godine prošlo točno 6000 godina. Biblijska proročanstva i vremenske paralele pokazuju da je sudnji taj čas suda ili to razblje inspekcije, znači o čemu smo govorili, taj prvi čas suda, jer fokus je na žetvi, znači na početku Milenijskog doba, tog velikog sudnjeg dana. Znači, e, sudnji, taj čas suda ili razdoblje inspekcije o kojem se govori ovdje u sedmom retku, je, znači, počelo 1878 godine. Taj isti datum 1878 godina, također je označio vrijeme kada je bog prouzročio da se to pravo vječno ili vjekovno evanđelje, božanski plan vjekova, proširi cijelim svijetom. Mnogi od vas to znaju, knjiga Božanski plan vijekova je prvi puta objavljena 1886. godine. Od tada je jedno izdanje slijedilo za drugim u brzom nizu i na 20 različitih jezika. U to vrijeme, Gotovo 5 milijuna ljudi je imalo uh, kopije te knjige u svojim rukama diljem svijeta. Uh, pastor je očekivao, uh, još u ono vrijeme, pastor je koji je napisao tu knjigu i koji je promotor te poruke žetve jel, o kojoj govorimo, dakle pod simbolom ovog anđela. Ovdje iz redka šest, jel, uh, taj anđela pa predstavlja poruku žetve, jel' Gotovo 20 milijuna primjeraka, uh, on kaže u ono vreme, uh, u predgovoru u tu knjigu iz 1916. Kaže, gotovo 20 milijuna primjeraka bit će tiskano kaže, i distribuirano diljem svijeta na nekoliko različitih jezika. Uh, naravno, to nije mala stvar za... Uh, objavljeni rad u to vrijeme. Je. A danas se ta ista knjiga objavljuje i danas na više od 36 jezika. Je. Dakle, I broj se naravno i dalje povećava. Kad smo već kod te knjige Božanski plan vijekova, znači u kojoj je predstavljeno to vječno evanđelje, veliki protivnik, braćo i sestre i dragi naši prijatelji, ne voli ništa što otvara oči Božjem narodu. Što povećava njihovo poštovanje prema Božoj knjizi, Svetom Pismu, i razbija njihovo oslanjanje na ljudska uvjerenja. Veliki protivnik se stoga, kao što smo i mogli očekivati, jako protivi ovoj knjizi. Ma, kao i naravno, e, knjigama koje su kasnije uslijedile još njih šest, to je cijela dakle, jedna serija koja se zove studije svetog pisma, malo tko shvaća sotoninu moć i lukavstvo. Malo tko shvaća značenje apostolovih riječi u odnosu na ovog kneza tame koji se pretvara u službenika svjetla kako bi se borio protiv istine i uništio njezin utjecaj. Rijetki shvaćaju, dragi naši prijatelji i braće i sestre, da naš lukavi protivnik nastoji upotrijebiti najbolje, najenergičnije, najutjecajnije od ljudi koji se smatraju Božim. Kako bi spriječio sijanje svjetla i držao božanski plan vijekova podalje od ljudi. A mnogo je isto bilo upita zašto se ove knjige ne mogu naći u knjižarama naš je odgovor da iako bi naravno izdavači te serije knjiga rado ovoga e, htjeli da te knjige budu u knjižarama postoje određeni vjerski fanatici koji neće dopustiti njihovu distribuciju na taj način prijeteći bojkotom. I to se, vidite, događalo ne samo u vrijeme pastora Rasela, kada su znači izdane te knjige, već se to događa i dan danas. Ja sam osobno doživio, e, bio sam dakle imao jedan cilj da znači pošaljem donaciju tih knjiga besplatno svim knjižarama u Republici Hrvatskoj. I vjerovali ili ne, dragi prijatelji, znači ja sam, dobio sam i mailove od svih knjižara i preko našeg službenog e-maila kao udruženih istraživača Biblije sam poslao ponudu, lijepo sročenu ponudu, ovoga, svim knjižarama u cijeloj Hrvatskoj. I vjerujte, nisam dobio odgovor niti od jedne od tih knjižara, kojima sam ponudio znači, besplatnu donaciju tih knjiga ovoga čak par knjižara me stavilo i na tako kažem na crnu listu odnosno kasnije sam ustanovio da su me blokirali jel? E, naravno nate, to je i onda a i sada može izgledati ono kao da je moći protivnika dopušteno da spriječi širenje istine, ali nije to tako, Bog je milostivo utjecao na cijelu tu stvar, tako da danas u biti vjerojatno ni jedna druga knjiga nema tako veliku nakladu i tako stabilnu nakladu kao e, dakle ovaj svezak. Oni koji su zbog predrasuda odbijali čitati knjigu i borili se protiv nje, nažalost, činili su to jer su vjerovali neistinama, lažnim tvrdnjama. Mnogi od tih knjiga su spalili ljudi koji ih nikad nisu pročitali ali su bili pod utjecajem lažnih učenja i nažalost i dan danas je to slučaj jel? ali mi se nadamo evo iskreno da ovoga iako mi danas koristimo drugačiji način e, distribucije te publikacije tog znači vječnog evanđelja e, ovoga e, da evo će no, oni koji su zaista gospodinovi da će do njih doprijeti ta poruka žetve. jer dakle došao je čas suda znači mislim se opet ponavljam na taj e, kratki period, znači suđenje je počelo od doma Božjeg nominalnog i pravog prema 1. Petrovoj 4.17 do 19. Evo, hvala vam svima na pažnji. Nastavit ćemo u našem idućem video uratku sa osmim redkom. E, moja iskrena mol molitva i želja je da neka gospodin doda svoj blagoslov na misli koje smo danas proučavali.